U današnjoj emisiji ću pomoći svima vama sa jednom izvanrednom biljkom koja ima nevjerojatan utjecaj na zdravlje vaše probave. Ovu biljku ćete specijalno koristiti ukoliko redovito imate problema sa zatvorom i želite si dati izvanredan prirodan način uklanjanja zatvora bez jedne nuspojave. Danas vam preporučujem biljku koja se na hrvatskom jeziku naziva truščik ili Frangula alnus, ili poznata kao crna truščika, krkavina ili pasija truščik. Je listopadni grm iz porodice krkavina ravnace. U Hrvatskoj raste uz riječne obale, šumske rubove i vlažna područja, a prepoznatljiva je po svojim crnim bobicama i glatkoj smeđoj kori. Još od davnina truščika je poznata u europskoj narodnoj medicini kao sredstvo za čišćenje crijeva. Stari travari koristili su je za izradu laksativnih napitaka, ali su znali da se kora mora pravilno odležati, jer svježa kora može izazvati mučninu i povraćanje. U srednjem vijeku koristila se za izradu tinte od bobica, a ljekovita svojstva kore ostala su najvažniji. To je još jedna od onih divnih biljaka koje mi poznajemo stoljećima, koji ima značajne zdravstvene blagodati, a najvažnija za današnju emisiju će biti zdravlje vaše probave i specijalno rješavanje samoga zatvora na brz i jednostavan način. Glavni sastojak truščike su antrakinonski glikozidi, frangulin A i B, koji u crijevima pod utjecajem bakterija prelaze u aktivne spojeve. Ti spojevi blago potiču crijevnu peristaltiku, ritmičke kontrakcije koje pomažu izbacivanju otpada iz tijela. Osim antrakinona, truščika sadrži tanine, flavonoide i saponine, spojeve koji dodatno podržavaju zdravlje crijeva i blago djeluju protuupalno. I kada govorimo o zdravstvenim blagodatima, ova biljka je prirodni laksativ. Pomaže kod povremenog zatvora i usporene probave. Potiče detoksikaciju, olakšava uklanjanje otpadnih tvari i toksina iz organizma. Ublažava hemoroide. Redovita stolica smanjuje pritisak na vene na području anusa. Ima blaga protuupalna svojstva te podržava zdravlje samih crijeva. Ovu vrstu biljke danas jednostavno možete kupiti u dućanima zdrave hrane putem interneta, samo se potrudite pronaći pod ovim pravilnim imenom. Još jednom napominjem, biljka se na hrvatskoj verziji naziva truščik, na samoj engleskoj verziji alder buckhorn, a na latinskom rhamnus frangula. To su vam jednostavno verzije, samo ukucate na internetske tražilice i pronađite dodatke prehrani. Ja ću reći jedan krasan recept za čaj, kako koristite ovu biljku za rješavanje samih probavnih poteškoća. Čaj od kore truščike, jedna čajna žlica suhe odležane kore, 250 ml hladne vode. Priprema: kolu prekliti hladnom vodom, zagrijavati do vrenja i kuhati 5 minuta, ostaviti poklopljeno još 10 minuta, procijediti i piti jednu šalicu navečer prije spavanja. Kapsule i ekstrakti, doza ovisi o proizvođaču, ali sadrži do 20 do 30 grama aktivnih antrakinonskih spojeva dnevno. Prevedeno znači uvijek tražite visoko kvalitetne dodatke prehrani, kapsule, čajeve, tinkture i slično od ove biljke i onda uzimate po uputama na ambalaža. Mjere opreza i kontraindikacije: svježa kora truščike je toksična. Koristi samo suhu i pravilno odrežanu koru najmanje 1 godinu odležavanja i termički obrađenu. Ne koristi dugotrajno. Preporučena je upotreba 1 do 2 tjedna. Dugotrajna upotreba može dovesti do dehidracije i gubitka kalija. Ne preporučuje se trudnicama, dojiljama, djeci mlađe od 12 godina, te osobama sa upalnim bolestima crijeva kao što su Kronova bolest i ulcerozni kolitis. Interakcije sa lijekovima: može pojačati učinak diuretika i laksativa, pa se savjetuje oprez kod osoba koje koriste više vrste lijekova. Kao i uvijek, ukoliko ne znate, uvijek se trebate posavjetati sa medicinskim stručnjacima nutricionizma ili osobama koji su stručnjaci za prirodnu medicinu i u dogovoru sa njima ali sa liječnicima koristite ove vrste preparata. Specijalno rekli smo, ukoliko ste teški kronični bolesnici, vjerojatno to uopće ne smijete konzumirati i nikako ne smijete konzumirati u prekomjernim nepreporučenim dnevnim dozama niti jedan prirodni lijek, pa tako i ovaj biljni lijek. Praktični savjeti: za lakšu probavu uz čaj od truščike važno je piti dovoljno vode i unositi više vlakana, povrće, voće i cjelovite žitarice.
Za zdravu cijelu floru kombiniraj sa probioticima poput jogurta, kefira ili fermentirane hrane. Kada potražiti savjet liječnika, ako zatvor traje 1 do 2 tjedna ili ako osjetiš bolove u trbuhu, posavjetuj se sa liječnikom. Suha kora truščike, kao što sam vam rekao, izvanredan je način, danas možete čak možda kupiti u ljekarnama. I za današnju emisiju jedna izvanredna informacija za sve vas, prirodno i sigurno uklanjanje zatvora sa jednom izvanrednom biljkom. Ako vi znate bilo kakvu biljku koja je vama pomogla ili ste možda koristili ovu biljku u smislu samoga zatvora, molim vas dole ispod video zapisa komentirajte, pišite. Ukoliko vam se svidio video zapis, podijelite ga sa vašim prijateljima ili putem vaših društvenih mreža, a isto tako, ukoliko još niste pretplaćeni na moj kanal, dole ispod video zapisa se pretplatite, pa ćete ovakve video zapise dobivati svaki dan, kao što ja radim zadnjih 6 do 7 godina na društvenim mrežama. A ukoliko želite saznati još više informacija o čudesnim prirodnim lijekovima za sprečavanje zatvora, pogledajte ovaj moj video zapis u ovom kvadratiću ovdje. Hvala što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite mi dalje, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav!